Slavimo danas blagdan Svete Klare. U mislima i u molitvi sa našim sestrama Klarisama koje nastavljaju karizmu koju su primile od te djevojke koja sa svojih 18-19 godina pobjegla je od kuće u vremenima kada se to nije moglo raditi. Napustila svoj stalež u vremenima kada to nikako nije uobičajeno. I ona kao žena odlučila živjeti život koji nije bio predviđen za žene. Odlučila je zato što kad je bila mala djevojčica, 12-14 godina, vidjela je Franju. Vidjela je Franju i ostala je zapaljena, oduševljena gestama, životom toga mladića koji je odlučio slijediti Krista skroz na skroz. Odmah razmišljam nešto za nas ovako konkretno. Kako jedan dobar primjer može zapaliti jedno srce? Kako jedan dobar primjer može oduševiti čovjeka? I kako možete uputiti u jednom pravom pravcu? Jesmo li svjesni da svaki dan, u svakom trenutku, što god ti radio, vozio auto, bio u trgovini, družio se s ljudima, činio nešto, da smo uvijek primjer. Poglavito ako imamo neke uloge, kao što je uloga roditelja, oca, majke, nastavnika, svećenika, političara, policajca ili bilo koja druga uloga, koja samo svojom pojavom daje jedno svjedočenje. Zamisli, ne moraš ništa kazati, ne moraš ništa činiti, trebaš samo biti. Jedan mladić, Franjo, je toliko usmjerio Klaru da je odlučila, godinama pripremala se da napravi nešto što je bilo u onim vremenima ludo. Još jedna stvar pa ću završiti sa Klarom. Klara je htjela slijediti Franju. Franjo onako oduševljeno je prihvatio i prvo stvar što je napravio je odrezao kosu i rekao dobrodošla. Klara je odlučila okupiti djevojke oko sebe i početi živjeti u potpunom siromaštvu, što tada nije bilo predviđeno. Bilo predviđeno osobno siromaštvo, ali ne siromaštvo jedne zajednice. Ona je htjela osnovati jednu zajednicu da budu u potpunom siromaštvu, da ovise samo o Bogu i nikomu više. Ne trebaju ni sponzori, ni pomoći, ni donacije, ni projekti, ništa. Ovisit ćemo o Bogu. Neka Bog odluči. Franjo kad je bio u dvojbi i nije znao šta će, Franjo nije imao plan osnovati fratre. Nije imao taj plan. Franjo je želio živjeti evanđelje. I pozivao je svi koji žele pratiti njega da žive evanđelje. Kad su mu rekli da napiši, ima nas već puno, napiši pravilo. Ne želim pisati pravilo. Imamo pravilo. Naše je pravilo sveto evanđelje. Živimo ono što tu piše. Živimo ono što Isus kaže. To živimo. Ne treba nam druga pravila. Ali eto, Franju su prisilili i on je napisao pravilo i Klara je napisala pravilo. Prva žena u crkvi koja je napisala pravilo za jedan redovnički red. Kad Franjo više nije znao trebaju li fratri biti ti koji putuju naokolo ili da i oni se zatvore u samostan. Nije znao što da čini. Znao je da želi biti s Isusom. Došao kod Klare i pitao Klaru, pomozi mi, reci mi što mi je činiti. Trebam li i ja zatvoriti se sa svojim braćom i moliti Boga ili da idemo po svijetu? Klara će tada Franji reći, Franjo, mi ćemo ostati ovdje. Mi ćemo moliti Boga. Mi ćemo moliti Isusa da vas prati gdje god išli. Mi ćemo misliti na vas, na vaš red i molit ćemo za vas. I tako bi. Tako bi do današnjega dana. Zamisli kako jedan dobar primjer, zamisli kako samo slušati Božju riječ i vršiti je može odrežiti život. Franju su zvali drugi Krist.
Zvali su ga drugi Krist. Ne zato što je bio naročito pametan, nego zato što je bio Isusov. Zato što je bio Isusov. I što je više bio s Isusom, to mu je više sličio. To mu je više naličio. I želio živjeti samo od njega i s njime. I zato ova čitanja koja smo danas čuli na poseban način evanđelje nije slučajno izabrano. Radi se o Ivanovom evanđelju, 15. glava. Ivan je malo težak. I da mi ljudi nekad kad vidimo da je nešto teško, kažemo da je to apstraktno, glupo, šta ja znam. Odmah se naljutimo kad je nešto teško. A ne, to je tako jednostavno ako shvatiš zapravo što ti Sveti Pisac želi reći. Isus govori nešto što je jako konkretno u životu ljudi onoga vremena. Isus govori nešto što bi svaki Židov u svakom trenutku shvatio. Isus govori slike iz vinograda. Židov zna, kada Isus govori o vinogradu, zapravo se govori o odnosu između Boga i naroda. Jer često u Svetom pismu se kaže, vi ste moj vinograd, a ja ću biti vaš vinogradar. Ili onaj drugi primjer, vi ste ovce moje, ali ja ću biti vaš pastir. Ili onaj najjači od svih slika možda, kad kaže, čuli smo u prvom čitanju, ja ću se tobom zaručiti i ja ću te oženiti. Tvoj spasitelj, tvoj stvoritelj će tebe oženiti. Sad Ivan puno puta ponavlja, ostanite u meni, ostanite u meni, ostanite u meni. Što nam je činiti? Znate što? Ništa. Mi za Boga ne trebamo činiti ništa. Trebamo samo ostati s njime. Trebamo samo biti s njime. Jer sve čini on. Isus kaže, ja sam trs, vi ste loze. Loze ako nisu na trsu, nema ploda, nema života. Zamislite, vinogradar je postao loza, postao je trs. Zamislite, stvoritelj je postao stvor, postao je stvorenje. Nije Gospodinu bilo dovoljno, kao što liturga kaže 4 puta u svakoj svetoj misi, Gospodin s vama. Nije bilo dovoljno Gospodinu. On nije htio biti samo s nama. On je htio biti u nama. On je htio biti u nama. Jer njegov život i naš život su povezane kao što je povezan život jedne majke sa svojim djetetom i jednog djeteta sa svoje majkom. Iz tog života rađa se novi život. To kaže Isus u današnjem čitanju evanđelja. To je Božja želja. To Bog želi za crkvu svoju. To Bog želi sa svakim stvorenjem svojim. Nije bitno koliko imaš godina. Nije bitno koje si rase. Nije bitno jesi li naročito dobar ili nisi. Nije bitno jesi li fratar ili civil. Nije bitno. Nije bitno imaš li puno ili malo grijeha. Nije bitno. On želi biti s tobom. On želi biti tvoj. On želi biti za te. Sakrament koji mi trenutno živimo, sakrament Euharistije, imate neke jake trenutke. Jaki trenutak je trenutak kada navještamo riječ. Kada se riječ navješta, to je poput onog sijača koji izađe pa sije, obilato. I traži srce koje će prihvatiti tu riječ. Znate prispodobu u kojem se kaže, kad nađe dobar teren, ona donosi rod. Negdje 30, negdje 60, negdje 100. Braćo, što Isus kaže za one koji slušaju i vrše njegovu riječ? Znate epizodu kad je Isus došao i došla mu majka jer je čula da, znate kako su mame uvijek brinu i previše nekad. Kaže, danima propovijeda, nema vremena za jesti. I mama u brizi brže bolje došla do svoga sina. I kažu, evo ti mama. Šta je rekao Isus? Tko je moja majka? Tko su moja braća? Moja majka i moja braća i moje sestre su oni koji slušaju i vrše riječ. Braćo, o nama govori. O tebi govori. O meni govori. Svaki put kad slušamo i vršimo riječ,
mi možemo postati njegove majke. Zašto? Jer majke rađaju. Majke rađaju novi život. Jedino život možemo dati ako smo vezani, ako smo dio te limfe, toga soka koje primamo. Jer Božji život Bog nama daruje. Sada na ovom oltaru, uskoro, komad kruha i malo vina postaće njegovo tijelo i njegova krv. I svećenik, grešan svećenik, zadaće Duha Svetoga i po sili Duha Svetoga komad kruha će postati zaista njegovo tijelo. I malo vina postaće zaista njegova krv. Čudo svih čudesa koji se događa na svakoj svetoj misi. U svakoj župi, u svakom kraju. Uvijek. I Krist će reći: uzmite i jedite svi. Uzmite i pijte svi. Ovo je moje tijelo koje se predaje za vas. Braćo, pozvani smo raditi isto. Nismo pozvani samo doći Gospi, doći na misu, izmoliti krunicu, platiti misu. Ne, puno više. Pozvani smo s njime ostati. Ostati s njime. Samo to. I onda ćeš dati ploda. Koja je bit zapravo svega ovoga? Biti plodan. Čitao sam jednog autora kojeg u zadnje vrijeme dosta pratim. Sviđa mi se. Bio je daleko od Boga i vidim da raste i postaje sve bliže Bogu. Kaže da u Novom Zavjetu najveći grijeh svih grijeha, znate koji je? Ne donijeti ploda. Ne biti plodan. Jer svrha tvoga života, ti si rođen da bi bio plodan. Zašto postoji jedna smokva? Da bi dala ploda. Zašto postoji loza? Da bi dala ploda. Zašto postoji jedan čovjek? Da bi dao ploda. Koliko? Ne znam. Nismo isti, svi smo različiti. Ali da bi dao ploda. Tvoj život ima svrhu. Tvoj poziv nije slučajan. Tvoj život nije slučajan. Bog od tebe traži ploda. Zato je ona prispodoba o talentima onoga koje je zakopao. Najveći grijeh od svih. Bog nas je stvorio, Bog nas želi da budemo s njime, da donesemo ploda i da to po tim plodom drugi mogu hraniti se, drugi mogu jesti. Hvala ti, Gospodine, što po zagovoru Svete Klare ti nas okupi ovdje danas, blizu svoje majke. Ona koja jednoga dana u svojoj mladosti i zbunjenosti rekla je: evo me. I od tog evo me čudo se dogodilo. Svaki put kada milost Božja i naša sloboda se susretnu, događa se čudo. Svaki put kad Bog nađe tvoje srce tamo gdje jesi, kakav jesi, događa se čudo. Ima ona slika da se reže. Ko se bavi vinogradom ili voćkom zna da ako želiš da ti da ploda, moraš rezati. Rezati zdravo nekad boli. Što su ti rezovi u našim životima? Rane, kušnje, problemi, križevi. Mi često ih gledamo kao ono: ajme meni, zašto baš meni? Zašto se to baš meni dogodilo? Brate, sestro, eto Gospodina koji nas pohađa i koji reže što ne valja, a i što valja kako bi dalo više ploda. Zbog toga to što trpiš sada ili to što si trpio, jednog dana ćeš i naučiti. Kaže Sveto pismo da je Isus naučio od onoga što je trpio. Jedina škola života je trpljenje. Jedina škola. A prečesto kad mi dođe kažem: Bože, ajme. Mi smo htjeli ona križeve onako oko vrata što ja nosim. Takve križeve volimo. Ili tetovirati na ramena da kažemo: mi Hrvati, evo nas, prijatelju. Bog ti nudi put spasenja. Gdje je taj put? U tvojoj obitelji, u tvome gradu, u tvojoj bolesti, u tvojoj kušnji, u tvojim slabostima. Tu Gospodin ti dolazi i kaže: prihvati. Što nam je činiti, braćo i sestre? Ništa. Samo ostati s njime. Samo biti s njime i ništa više. Sve ostalo čini on. Hvala ti, Gospodine, jer si tako dobar, jer si tako moćan,
jer nas toliko voliš, jer nismo dostojni svega ovoga, ali znamo. Ti si tako odredio i tako će biti. Amen.